Varaždinski Varkom kao javni isporučitelj vodnih usluga, provoditelj aglomeracije Varaždin, najvećeg europskog projekta ukupne vrijednosti 685 milijuna kuna, uz potporu Europske unije od 489 milijuna kuna. Dio realizacije ugovora A2, koji obuhvaća općine Cestica, Vinica, Petrijanec i Sračenec, ukupne vrijednosti 201 milijun kuna, a ukupna planirana vrijednost radova na viničkom području iznosi preko 36 milijuna kuna. Do sada je realizirano 83% vrijednosti ugovora, odnosno preko 30 milijuna kuna, a radovi su nakon zimske stanke ponovno nastavljeni. Što se tiče samih radova, oni su praktički, što se tiče cjevovoda, izvedeni 100%. Što se tiče priključaka, nešto manje, ali to ću vam objasniti. Što se tiče precipnih stanica, praktički ostala je samo jedna precipna stanica. Ostalo je još nešto priključaka i to na starom dijelu kanalizacije koja se izvodila mimo projekta aglomeracije i gdje je potrebno sada dodatno napraviti ta priključenja i to su nekakvi poslovi koji se još, da tako kažem, moraju ulaziti u strukturu ceste i u kopanje. Ostali su dakle samo radovi na sanaciji. Ovo što sad vidimo, dakle to je jedno stanje koje je, ajmo tako reći, nužnost i koje je u postupku sanacije. Do sad se to nije moglo raditi jer asfaltne baze nisu radile. One u zimi ne rade. I sad kad su se asfaltne baze otvorile i kad su se stvorili uvjeti za sanaciju, dakle sad se to sve skupa radi. Svi će poslovi biti ubrzo završeni i svi nedostaci koji su se pojavili tijekom gradnje, poput zaštopavanja oborinske odvodnje, uklonjeni, te će se, bude li potrebno, napraviti i dodatni zahvati. Radovi i stanje na terenu izazvali su nezadovoljstvo mještana općine Vinica, što je rezultiralo i sazivanjem koordinacijskog sastanka kojem su prisustvovali predstavnici općine Vinica, naručitelja, nadzora i izvođača radova. Bila je to prilika i za dobivanje odgovora na brojna pitanja, ali i iznošenje problema koji muče mještane. Najveći problemi su što asfaltiranje, sad očekujemo asfaltiranje i onda je cesta razrezana na dva dijela pa je promet jako i otežan. Ovdje se izvođač radova stvarno izlazi u susret svim mještanima da se to sve skupa napravi, ali recimo desi nam se jedna situacija da netko išteka semafor na večer. U petak na večer netko šteka semafor i taj semafor jednostavno više ne radi i dolazi do kolona, do oštećenja automobila, to su naši najveći problemi. Onda recimo imamo sad problem sa i prašinom koja je jednostavno nesnosljiva više. Ljudi moraju znati datume kad će biti aglomeracija gotova, oni će se još malo istrpiti, spremni su to prihvatiti, ali moraju točno znati okvirno kad će sve biti gotovo. Prema projektu planirana je izgradnja više od 16.000 metara gravitacijskih cjevovoda, do sada je izvedeno 95% planiranih radova. Tlačnih cjevovoda je izvedeno 3.706 metara, što je realizacija od 97%, a izvedeno je 14 od ukupno 15 planiranih crpnih stanica, te je na sustav odvodnje spojeno 769 novih priključaka. Radovi su u završnoj fazi, a na upite mještana vezano uz kvalitetu i završetak izvedenih radova, na sastanku je odgovarao i predstavnik izvođača radova Tegre Čakovec. Sad je zimski period, asfaltirati se po zimi ne može. Radila se priprema koja je trebalo se početi asfaltirati prvoga, međutim radi tih nepovoljnih vremenskih uvjeta, niske temperature, to nismo mogli. I sad kad su se malo temperature ustabilile, sad smo izašli vani, počeli smo u ponedjeljak asfaltirati. Sad se trenutno to završava, cijelo to gradilište, rokovi su još neki oficijalni 2 mjeseca. Sad se je počelo sa tim završnim radovima asfaltiranja koji, ajde, ja vjerujem da će biti ako se vrijeme neće nešto promijeniti značajno u nekih 15-20 dana. I onda slijedi normalno završni dio oko tih asfaltirskih radova, vučenja završnog sloja, tepiha, kako mi to velimo i vjerujem da ćemo to sve u roku napraviti. Svi se radovi, umiruje mještane i direktor Varkoma, odvijaju u skladu s planovima. Što se tiče samih radova, neće se rokovi probiti, ali će se zbog administrativne šutnje, kako i mi zovemo, to vjerojatno dogoditi. Jer imamo određenih problema sa ishođenjem dokumentacije prema zakonu o gradnji, dakle izmjena i dopuna lokacijskih dozvola i građevinskih dozvola, pa prema tome onda i uporabne dozvole. Poduzimamo sve moguće aktivnosti institucionalne i van institucionalne da taj problem riješimo. Imamo dakle dobru suradnju sa Uredom za prostorno planiranje. Problem je u Ministarstvu gospodarstva koje nam treba izdati to famozno mišljenje. Iako je strpljenje mještana pri kraju, i načelnik Štimec ih sve umiruje.
Očekivanje su tako da imamo najljepšu općinu u državi. Momentalno imamo, rekli, najraskopaniju općinu u državi, radimo tu aglomeraciju, onda radimo na arboretum obnova dvorca, radimo rekonstrukciju vatrogasnog doma, vučemo nove kablove za struju, sve je stvarno raskopano i ja se nadam kad sve završi da ćemo imati najljepšu općinu, a trebamo se svi još skupo malo istrpiti. Znamo da je strpljenje već došlo ljudima do kraja, ali evo još malo, ja mislim mjesec, dva, tri, da bi to trebalo biti gotovo. Općina Vinica za radove u sklopu aglomeracije na svom području godišnje izdvaja oko pola milijuna kuna, što je u odnosu na cjelokupnu investiciju možda mali iznos, no s obzirom na općinski proračun itekako značajan. Naime, radi se o iznosu od oko 5 proračuna lokalnog sporta, dodaje načelnik.